Luka dolazi, da ćemo se mi čuti, on će doći sutra ili prekosutra najkasnije, kad dolazi u Zagreb na trening, on je sam tu želju izrazio i mislim, jedan Luka Modrić, nakon svega što je napravio, što je osvojio, u svom intervju govori o reprezentaciji, da ona sad njemu najvažnija dolazi, tako da to mora primjer svima. On će doći, kažem, ili sutra ili preko sutra, bit će na jednom treningu sa nama i bit će u konkurenciji za utakmicu u Osijeku i bit će u konkurenciji za utakmicu u Parizu. Dakle, Luka je tu, cijeli ciklus, sve četiri utakmice, daj Bože samo da bude sve ok sa zdravljem. On će igrati u Osijeku, vidjet ćemo što i koliko. Sad kako stvari stoje, malo mi je sad nezgodno pitanje, hoćemo zvati još koga, vidjet ćemo danas situaciju kad dođu igrači nakon treninga koji će biti uvodni, pa ćemo onda o tome razgovarati. Probat ćemo, ili da je svoj sistem 4-3-3, ali opet kažem, ovisi o situaciji s igračima koji će biti, to će biti osnovna ideja 4-2-3-1, 4-3-3 i ovoj utakmici Osijeku i protiv Francuske. Radimo promjene, cilj nam je dobar rezultat, cilj nam je da te prve dvije utakmice budemo maksimalno kvalitetni, maksimalno dobri, da napravimo dobar rezultat, što bi nam dalo opet energiju za ove dvije preostale utakmice u gostima. Idemo na svaku pobjedu, što je činjenica i to moramo napraviti, a onda će se razvoj situacije vidjeti što i kako ćemo reagirati. Želimo dati šansu svim igračima koji su na popisu i nadam se da će mlada reprezentacija riješiti svoju situaciju u Norveškoj, pa da se onda ti mladi igrači priključe odmah nakon Norveške k nama u A reprezentaciju.